ovako, tu je izbio požar na Krematorskoj cesti, bio jak vjetar i taj požar se proširio u roku od 10 minuta, bio na cijelom dijelu tog Vitijana, taj Vinkurane. Međutim, požar je toliko bio jak da se nije mogao ni gasiti, bio pritisak mali u cijevima od vode, tako da smo pumpali vodu iz bazena pa smo bacali. A još jedan veći je problem što u općini Medulin, kad se prijavi da neka ova parcela što sad slikate, ona 10 godina nije održavana. Znači ona nije održavana, prijaviš, niko ništa, gazi javiš, niko ništa. I ta parcela, evo vidite, to sad to žbunje, to sam ja gasio, uspio malo sa vodom. I to je bilo, znači ovako kako se sad vidi, bilo još možda duplo više gore. I vidi se koje je drveće bilo. Tako da niko od općine Medulin koji imaju zemljište ne poduzme nešto da se zemljište čisti i obrađava. Znači može se obrišljavati, govoriti, e kad se desi tragedija, ovako nešto, neko izgubi život, onda kažu, a trebali ste to učiti. Jer to je najveći problem što ne održavaju svoje parcele, a znači 10 godina ova parcela nije čišćena. A čovjek živi u Zagrebu, a općina Medulin se ništa ne zanima je za to. Čak i ova druga parcela ima jedna preko puta nas, isto je gorilo, auto je gorilo tu i ništa se nije dešavalo uvijek toga. Znači niko ništa ne poduzima da se to riješi.